Huh? I got your medkit. A sad se previše sedimo na ovo liječenje. Nešto o tom healanju. Sledeća došla, mama tu je ovaj malo. Ajde što. Gdje me stvori, bok da me zove. Shit paket, shit paket. Shit paket. Znao sam ga na mapi, vidim da ulazi s leđa, Isus. Evo, dvije minute tamo prikrivi služiti. Is, nemaš kao me drugi mi tamo sniper iza slijepio. To su za ove, vjerojatno za bliske susrete. Žezo. Stano.